Večeras, ja uvijek to kažem, večeras je najvažnija tema ikad, ali ja to uvijek kažem. Slušam svoje propovjedi koje snimam, ponekad slušam od prije 3 godine i naravno ljudi to ne prate i to je svaki tjedan, onda kad ja slušam to redovno, na početku ili negdje u propovjedi, kao, braćo i sestre, ovo evanđelje je najvažnije. I tako svake nedjelje kažem. Ja. Ali u biti, nikad nisam imao temu zašto klanjat se Bogu. Zašto se klanjat Bogu? I kad kažem klanjat se, u užem smislu riječu, mislim na ono što će se ovdje dogoditi večeras, to znači klanjanje presvetom oltarskom sakramentu, a u širem smislu riječu, iskazivanje, štovanje i klanjanje dragom Bogu u svakodnevnom životu. I u biti, to je smisao našega života. Okay? Dakle, to je smisao našega života. Kad te neko pita koji je smisao tvog života, to jest da se ja klanjam mom Bogu. I znate kako ja to znam? Ja to znam zato što 100% kad bi se Isus ovdje sada ukazao, sada ovdje, ma ne samo da bi se klanjali, mi bi pali ne na koljenama, nego na prostraciju. I neki od nas bi sigurno umrli na licu mjesta od radosti. Dakle, od radosti. Mi bi prešli odmah u drugi svijet, jer naše ograničeno tijelo i um i oči, mi to ne bi mogli podnijeti zapravo. I nitko se ne bi micao dok to traje. Nitko. Mi bi se klanjali. Svi. I što god je važno u ovom životu, što god ti imaš sutra, večer, to bi palo ne samo na drugom planu, to bi nestalo, jer tu stoji Bog. Okay, prva glava knjige Otkrivenja, vidimo Ivan apostol, koji je bio usput rečeno Isusov najbolji prijatelj. Znate, ono, baš su bili prijatelji. Ja ne znam koju riječ, pajdaši, ono, baš su dobri bili. Toliko da je Ivan na posljednoj večeri se čak naslonio na Isusovo rame. Krilo, čak ovdje, evo. Ja ne znam, meni da se neko nasloni, ne bi bilo svejedno. Ja, znate, ja često letim, uvijek neko pokraj mene zaspe. Ona, kad spavaš, ne možeš se kontrolirati, pa ljudi legnu na mene. I onako, i čak kad osobu poznajem, nije mi svejedno. Ok, nije mi svejedno. Ok, Ivan je bio tako blizak Isusu, da je se on naslonio na Isusa. Okay, ja inače volim da ljudi poštivaju moj bubble space, ok? To ti je otprilike... Aj dođe vam prijatelj, dođe. To ti je... Aj ti meni reci kad je bubble space, ok? Ajmo se približiti, ok? Ok, to... Okay. Okay. Prešao sam, jel da? Ok, to je to. Ok, hvala. Ja ne volim kad ljudi pređu u moj bubble space, a ima ljudi koji ne kuže bubble space pa se unesu. Jeste upoznali takve ljude? Ono, ja korak natrag, oni korak naprijed. Okay. Okay. Ja ne bih volio da se meni neko nasloni. Okay? Ne bih volio. Ivan se naslonio, zaspoje Isus, ne na ramena, baš ovdje. Jer oni su sjedili ne na stolicama, nego su bili sjedili su naslonjeni onako i ova je lego na njega u biti. Tako su bili bliski. I taj detalj je važan za nas u evanđelju. Ok, zašto ja to govorim? Zato što taj isti Ivan koji je bio tako blizak Isusu, on je čak bio takozvani ljubljeni učenik. To znači on je bio najbliži Isusu. Kad je on njega vidio, to znači Ivan, kad je Isusa vidio proslavljenog, piše u Otkrivenje 1, kaže, Ivan je na otoku Patmos, na dan gospodnji, i on vidi, okrene se i vidi, i kaže, pao sam kao da sam mrtav. Kao da sam mrtav. Pao. To, ja, mislim, ja neka, ovo nije ni blizu što je tu bilo, ali ja sam sad svećenik i sad meni je totalno glupo nekad kad dođem doma i vidim moje prijatelje iz srednje škole, ono, Bogu hvala što nije bilo digitalnih kamera u ono vrijeme. Mislim, Bogu hvala. A uglavnom svašta smo radili. I sad moji prijatelji s kim sam ja bio tako dobar i tako blizak i tako... Sad kad me vidi onako...
No, čudno, gledaju me, kodar sam. Rekao, pa daj će, ja malo klepnem. To sam, Damir je, to je Damir. Da, oni se malo uplaže, to je strahopoštovanje. Ili znam neke ljude iz bogoslovije s kim sam bio dobar i sad na jedan po meni govore vi. I ja kažem, ne moraš mi reći vi, reći mi ti. Onda on opet, vi, tako. Uglavnom, zamisli proslavljenog Isusa. Ok, mislim, mi bi pali kao da smo mrtvi. I sad, kad uđemo u nebo, što ćemo raditi? Mi ćemo se klanjati. Vječno. Neko kaže dosadno. Mislim, to je glupo, to je nemoguće. Mi ćemo se klanjati. Dakle, mi ćemo vječno klanjati se Isusu, odnosno Bogu, Bogu, vječno. Zato je dobro već sada to raditi. I onda kad dođeš gore, mi ćemo svi zajedno gore, onako, nadam se da ćemo svi, mi ćemo reći, a da, to smo radili nakon vjeronauka kod Don Damiro 10 minuta, pa to, samo sad radimo to vječno. Dakle, klanjanje presvetom oltarskom sakramentu zapravo je proba, je generalna proba, okay? Za ono što ćemo vječno raditi. Sad, šta misliš, dođeš tamo i nisi to nikad radio? Mislim, bio si dobar čovjek i nekako se po milosti Kristu se spasio i gledaš, čekaj, što vi radi? Ovo nisam nikad radio. Znaš, to je malo neobično u nebo. Znaš, nisi to nikad radio. E, ok. Zato je važno se klanjati. Ok. Ovako. Znate još jedan razlog zašto je se važno klanjati? Matej 4 kaže, đavao Isusu, sve ću ti to dati ako mi se niči se pokloniš. Grčka riječ tu biti je ako mi se klanjaš. I tada mu reče Isus, odlazi Sotono, ta pisana je gospodinu Bogu svome se klanja i njemu jedinom služi. Drugim riječima, Sotona je tražio da mu se Isus klanja. Zašto? I to je treća kušnja, zadnja kušnja, zato što đavao zna da je to najvažnija ljudska aktivnost koju ti uopće možeš napraviti ovdje dok si na životu. Nije studiranje, nije osnivanje obitelj, nije istraživanje neke dobre stvari za dobrobit čovječanstva. Sve je to dobro, ali ovo je vrhunski. Klanjanje ne isključuje ovo, ali ovo je vrhunski. Gore u nebo nećemo studirati, nećemo osnivati obitelji, neće biti bolesti, samo ćemo se klanjati. I vidite kako to nestaje pomalo. I kako ovaj svijet želi našu religiju i vjeru pretvarati samo u služenju. A vidite što ovdje piše. Isus postavlja redoslijed. Redoslijed. On kaže, Bogu svom se klanjaj i njemu jedinom služi. Prvo klanjanje, onda služenje. Znate, kad su rekli majici Terezi, jedna časna, kad su bile mlade, i oni su bili sat vremena dnevno klanjanje. Sat vremena, sat vremena. Jedna sestra je rekla, pa sestro, majka Terezio, pa imamo toliko siromašni, pa gladni, pa ljudi nam kucaju, pa ajmo ovo skratiti na pola sata, jer ne stignemo. Znate što je majka Terezija? E, sad ćemo 2 sata se klanjati. Sad ćemo se 2 sata se klanjati. I uveli su 2 sata klanjanje. 2 sata. Jer majka Terezija je znala smisao klanjanje i smisao služenje. Ok, ovako. Ok, klanjanje je u biti molitva. Ima više vrsta molitva, molitava, načina molitve. Ono najosnovnije što mi svi radimo, a to je najčešće 90% što kad molimo, kad se sjetimo molit, ok, to je Bože, daj mi, daj mi. Ok, to je prošnja. Svi to radimo, svi. Prošnja, kad nešto trebaš. Najbolja analogija jest ljudske odnose. Moj ured je na Cvjetnom naselju i ja mogu kategorizirati studente koji mi dolaze. Najveća kategorija su oni koji nešto trebaju. Okay? Ja ih volim. I osjećam se dobro kad ljudi trebaju moje usluge. Damire, trebam ispoje, trebam razgovor, trebam savjet, trebam fiksnu liniju, nemam bonova na mobitel. Trebam para, sve je to tu, ajmo, super. Ok, to je prošnja. A znate, nezgodno je kad ti ljudi samo dolaze kad nešto trebaju. To je malo nezgodno. Kad dolaze samo kad nešto trebaju. Ali Bogu hvala, Bog nas voli i ne ljute se na to, ali to je prošnja. Druga razina molitve je
molitva hvala. A to je usko povezano s prošnjom, jer si možda nešto dobio, pa se zahvaljuješ. Takvi je puno manje. A kako je meni lijepo kad neko diplomira i dođe, neki čak dovedu roditelje kad je seliba, pa do... Mama, tata, želim da upoznati Don Damir, reka, veličasni, evo, želim se zahvaliti, vi mo... Neki čak, ja ne znam, kaže, ne znate vi mene, ali sam dolazio na vaše vjeronauke i puno, ono, hvala vam. Ja rekao, wow, lijepo, super. Ok, to je molitva hvale. I znate, molitva hvala je usmjereno prema Božjoj dobroti. Prema Božjoj dobroti. A druga razina je molitva slave. Molitva slave. A to je usmjereno prema Božjoj veličini. Molitva slave. Znate kako je lijepo kad te neko slavi? O, kako to volimo. Joj, Damire, kako je tvoja propovjed bila dobra. Rekao, ma nemoj, koji ti dio? Ja se pravim lud, ne sjećam se šta sam rekao. I tako, primijetio sam, djevojke vole kad ih slavite, falite njih, slavite ih. Ako kažeš djevojci, to sam primijetio, kažeš djevojci da je pametna, ona kao, no, hvala. A kad kažeš da je lijepa, oh, hvala. A stvar je u tome što ljepota, ona nije zadužena, Bog joj je dao ljepotu, a pamet i studiranje, i to je baš njezin trud, a svaka djevojka bi radije da hvališ njezinu ljepotu nego njezinu. To sam ja primijetio, ali uglavnom, svi volimo kad nas slave, svi to volimo. Svi to volimo. A molitva slave, to ti je kad slaviš Gospodina. Kad slaviš Gospodina. I molitva slave je moćna. Znate, Psalam 8.3 piše ovako: u ustima djece i dojeća hvalu si spremio protiv neprijatelja, da postidiš mrzitelja zlotvora. Znate šta molitva slave radi? To ušutkava đavla. Kad slaviš Gospodina, on šuti. A zašto ušutkuje? Jer đavao vječno, dan i noć, tebe optužuje kod Boga. Ja ću to malo figurativno objasniti. On kaže, e, Bože, vidiš šta onaj Ante tvoj radi? E, on je kršteni krizman. Vidiš šta je radio sam tu večer? On samo optužuje. A znate kako ti možeš ušutkat tog đavla koji tebe optužuju? Slavi Gospodina. Slavi Gospodina. I kad slaviš Gospodina, pjesmom ili ne znam što već, omogućuješ Bogu da čini velika djela. Velika djela. Naprimjer, Pavao je bio u zatvoru i u zatvoru je počeo slaviti i tada ga je anđeo pustio van. Jona, pazi, Jona, u Jona, druga glava knjige od Jone, o Joni. On ti je bio u ribljoj utrobi i šta je se dogodilo? On ti je počeo u drugom retku, druga glava, počeo slaviti i hvaliti Gospodina. I čekao u 11. retku, Bog naredi ribi da ga ispljune van. Ali prvo ga je slavio. Znate, kako je teško slaviti Gospodina kad nemaš razloga. Zato se zove žrtva slave. Kad žrtvuješ svoju slavu, a to jest kad nemaš razloga, onda Gospodine slavim te i hvalim te i poklanjam ti se, jer ti si veliki, jer znam da ti mene nećeš pustiti i tako dalje. Znam da me nećeš napustiti. To se zove žrtva hvale i slave. Kad nemaš razloga, ali to radiš. Molim vas, činite to. Činite to. Lako je ga slaviti i hvali kad imaš razloga. Ali aj ga slavi kad nemaš razloga. Zato se kaže žrtva slave. Žrtva slave. I kad idemo dalje, onda imamo klanjanje. Klanjanje. Ovako. Koja je razlika između molitve hvale i slave? Hvala je stvar usta. Mislim, neko može doći i meni se zahvaliti. Hvala Don Damir, a može misliti najgore o meni. Ali on je obavio svoju stvar. I molitva slave. Neko može mene pohvaliti, slaviti mene, moj propovjed, moj vjeronauk, ali u biti ne mora on tako i misliti, ali ja sam uživao u tome i to, jer to je stvar usta. Međutim, klanjanje je stav. To je stav. Čak stav tijela i stav duha. Stav tijela. I to je zapravo zadnja razina molitve. Jer to je usmjereno prema Božjoj svetosti.
Hvala je usmjerena prema njegovoj dobroti, slava je usmjerena prema njegovoj veličini, a ovo je usmjereno prema njegovoj svetosti. Prema njegovoj svetosti. I možda je najljepše to opisano Izaija 6. Kaže, Izaija je imao viđenje i kaže on je vidio serafin, to je anđel, vidje gospoda gdje sedi na prijestolu visoku uzvišenu, skuti njegova plašta, ispunjahu svetište. Iznad njega stajahu serafi. Svaki je imao po 6 krila. 2 krila da zakloni lica, 2 da zakrije noge, a 2 je krilima letio. I klicahu jedan drugome, svet, svet, svet. Jahve nad vojskama, puna je sva zemlja slave njegove. To znači 6 krila. 2 krila su pokrili lice, 2 krila noge, a 2 krila su letila. Zašto je to tako? Zašto je to tako? Lice i noge kod Židova je simbolizirali služenje. Služenje. A letenje to je simboliziralo služenje. Oprosti, ja sam pobrko. Letenje to je ono što radiš na izvana, a ovo pokrivanje lice i noge je simboliziranje klanjanje. Vidite omjer. 2 krila lice, 2 krila noge simbolizira moje klanjanje, a 2 krila letenje. Dragi vjernici, koji je omjer u vjerničkom životu? 2:1. Ja ne znam jel mi to živimo. Ja ne znam, jeste skužili što govorim? Ovo je simbol, ovo je slika koja bi trebala oslikavati naš omjer u našem vjerničkom životu, da naše služenje koje je predstavljeno preko ona krila koje lete, bi trebalo izvirati iz naše klanjanje, a to su 4 krila predstavljaju klanjanje, dok 2 krila u služenju. To su ti serafi. Samo problem što ja mi znam je kod nas sve obrnuto. Sve obrnuto. Dakle, naše služenje bi trebalo proizlaziti naše klanjanje. I zato Matej 4:10, kad Isus tjera Sotona, kaže, odlazi Sotono, ta pisano je, Gospodinu Bog svom se klanjaj i njemu jedinom služi. Isus postavlja redoslijed, klanjaj, pa on nam služi. Sad, ako neko se klanja bez služenje, to klanjanje je licemjerno, licemjerno. I Isus to osuđuje, to je pobožnost bez sadržaja. To Papa Franjo toliko govori protiv toga. To su oni, kako kažu, ližu krunice. Odnosno, ne, ližu oltar, prosti. Ližu oltar, da, liže se oltar, ne krunice. Ja? A služenje bez klanjanje isto nije dobro. I vidite omjer. Služenje i klanjanje. A služenje mora proizlaziti iz naše klanjanje. Ok, ja mislim da psalam 95, znate, mi svećenici, kad se probudimo, sad ne znam još svaki svećenik to radi, ne znam jeste znali, ali svaki svećenik, kad se probudi, prvu stvar koju on mora moliti je psalam 95. Predlažem svima da to molite ujutru. Ja ću vam reći zašto. Jer psalam 95 sažimlje cijeli vjernički život, kakav, ne samo kakav moj dan mora biti, nego kako moj cijeli život mora biti. Dakle, mi svećenici imamo zajedničku molitvu, mi salazijanci tu se nalazimo, međutim, ova molitva je zamišljena čim se probudiš. Psalam 95. Sad ću ja to pročitati. Jedan dio. Kaže, dođite, kličimo Jahvi, uzvikujemo hridi, spasitelju svome, pred licem ustupnu s hvalama, kličemo mu pjesmama, jer velike Jahve, Bog naš kralj, velik nad svim bogovima, u njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planine, njegovo je more, on ga je stvorio i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se. Vidite šta se događa, redoslijed. Šta mora svaki vjernik raditi? Prva stvar, dođi i zahvali se. Kaže, stupni mu s hvalama, onda slavi ga pjesmom i onda klanjaj. Kaže ovdje, prignite koljena i padnimo nice. Dakle, redak 1-5 govori o hvali i slavi,
Redak 6 govori o klanjanju i redak 7 govori zašto mi to radim, a zna zašto? Jer on je Bog naš. Psalam 95, predlažem da to svima bude jutarnja molitva. Psalam 95, sažimlje, vjernički život. Vjernički život. Evo ga. Još nešto o klanjanju. Kaže Isus u Ivan 4 da to mora biti u duhu i u istini. U duhu i u istini. Šta to znači? Ima jedan detalj, sad ću citirati nešto iz vašeg i mog najdraže knjige iz Svetog pisma, Levitski zakonik. Znam da je to svima najdraža knjiga, koju svi čitamo svaki dan. Levitski zakonik, iskreno, je svima i većini ljudima najdosadnija knjiga u Bibliji, zato što piše kako hram mora biti, kako oltar mora biti, kako svećenička odjeća. Mislim, ti čitaš i dođe do drugog pogleda i rekao, šta je ovo? Zašto je ovo tu? Ajme, meni, nemojte tako. Druga glava. Znate šta druga glava piše? Druga glava kaže, Bogu pripada tamjan. A ja ne znam, ili znate vi odakle tamjan dolazi? To je jedna biljka, ružna je biljka, jako ružna. Ja kad sam prvi put vidio tamjan, kako to izgleda, znate ono što mi ona kadimo, tam, onaj miris. To dolazi iz jedne biljke, ti kad bi vidio, ti bi je samo posjekao. I kad je uzmeš, puno, ništa posebno. Međutim, kad je zapališ, milina. Milina. Zašto mi palimo tamjan? Jer i mi smo nekad bezvrijedni, ružni, nikakvi. A vidite, kad to dođe u susret s Bogom, vatra. Vatra pretvara tamjan u nešto najljepše. Miriše. A znate šta kaže u 11. retku, druga glava Levitskog zakonika? Zabranjeno je paliti kao žrtvu Bogu med. Zašto? Med kad uzmeš žlicom, to je slatko. Ali kad to zapališ, katastrofa. Probajte. Probajte. Stavite med u jednu tavu i na vatru. Bože, sačuvaj. Koja simbolika? Kako dolaziš pred Bogom? Sa svojim medom? Sladunjeve, možda nekad laži? Ili onakav kakav jesi? U svu svojoj ružni misli? Znate, znate koliko ljudi meni kažu, velčasni, ja sam nedostojan za molitvu jer se vakav, ti si tamjan čoveče. To Bog traži. On ne traži tvoj med. Šta će mu tvoj med? Ljudi kažu, oni, ljudi misle da moraju biti savršeni da dođu na molitvi. Moraju biti savršeni da dođu na misi. To nije istina. Bog ne želi tvoj med. Ljudi misle, savjezamo, ljudi misle da moraju biti dostojni da dođu na misi. Bože, sačuvaj. Znate zašto mi katolici idemo na svetu misu? Znate zašto mi katolici se klanjamo Bogu? Zato što smo loši ljudi. Zato. A ja čitam u mediji gdje govori, o, vidi njega, on ide na misi i dvoličan. Pa znam. Baš je tako. Joj, i neko mi kaže, joj, ja znam nekoga koji ide na misi i kad izađe svete mise, on psuje i tako. Pa, znate šta njemu treba? Još mise. Njemu treba još klanjanje. Možda ne ide na klanjanje. To je problem. Nemojte pasti na te jeftine fore. Levitski zakonik je zabranjivo med. Zato što med je svima lijepo i slatko. Ali u biti, dođi onakav kakav jesi. Tamjan. Ja ne znam kome je prvo palo na pamet da uzme tamjan i zapa. Jer ti kad vidiš tamjan, mi kad bi napravili ovdje aranžman sa tamjanom, vi bi povratili. Ali kad uzmeš tamjan i zapališ ga, miriše i to prekrasno. To je egzotičan miris. Vidite kako je to lijepo. Vidite zašto ja volim Levitski zakonik? Kako to ima smisla svega, jel? Ok.
Klanjanje je stav srca gdje zapravo daješ Bogu jedino ono što Bog nema. A znate što Bog nema? Bog nema tvoju slobodu. To znači ti si slobodan da Bogu kažeš ne, onda Bog tebe više nema. Tvoja duša nije njegova. Zato kad ti Bogu kažeš da i kad se ti klanjaš, ti Bogu daješ jedino ono što on nema, a tebi je dao dopuštenje da mu ti daš u slobodi. A to jest da mu se pokloniš. Jer te neće natjerat na to. A sve ovo drugo je njegovo. Ovaj svijet i svoje znanje. Jedino što on nema je tvoje klanjanje. To je jedino što mu ti možeš dat, a da on nema. Vidite kako mi smo sve izvrtili. To što si dobar, to je odlično. To što si pametan, to je odlično. To što imaš diplomu, to je odlično, to je lijepo. Ali Bog ne treba tvoju diplomu, Bog ne treba ni čak tvoju, on ne treba ništa, to ovo ne isključuje. Bog treba tvoje klanjanje. Mislim, on to ne treba, ali ti bivaš veći pred njim. On ne biva veći u tome. Ali ti se njemu pridružuješ onda. I to je jedini način kako mu se možeš pridružiti. Da ga štuješ kao Boga. I zato sam rekao u naslovu da je klanjanje najvažniji ljudski čin na kugli zemaljskoj. Najvažnije, najvažnije. Ok. Zašto se mi klanjamo Isusu u presvetom oltarskom sakramentu? Što ćemo raditi večeras? Meni je drago što je to postalo popularno u zadnje vrijeme i nekako osjećam da je to od 2009. postalo popularne, popularne. Znate od kad? Ako se sjećate, 2009. na Trg Ban Jelačića bio Papa Benedikt i bilo je oko 20 minuta klanjanja u tišini. To je bilo prekrasno. Tišina pred Isusom na Trg Ban Jelačića zajedno s Papom. Ja sam primijetio osobno da od tada klanjanje je postalo tako popularno. Ljudi hrle tamo. I drago mi je. Ok. Prvi razlog zašto je baš važno imati izlaganje presvetu i poklonice se, jer mi svjedočimo ostalom svijetu da je to stvarno Bog Isus Krist, tijelo, krv, duša i božanstvo Isusa Krista. Kad netko dođe, mlaki katolik ili ateist ili musliman ili ne znam što ću našu crkvu posjetiti i vide da se ja prekrižim i poklonio, prvo pitanje, zašto napravio? Zato što je tu Bog. Dakle, to je svjedočanstvo da ti vjeruješ da je to Bog. Zato se mi klanjamo Isusu u presvetom oltarskom sakramentu. Evo, Ivan 6, 51 do 56, to je najdramatičniji opis prisutnosti Isusa Krista u ono što mi vidimo kao kruh. Ivan, apostol, nije u evanđelju uključio riječi ustanovljenje kao Marko, Matej i Luka. Marko, Matej i Luka su ono opisali posljednu večeru. Ivan nije. A znate zašto Ivan nije? Mislim, morat ću ga pitati kad dođem u nebo. Ali moja teorija zašto nije? Zato što Ivan je zadnji pisao evanđelje i on je već 90. godine vidio neke hereze i neka zastranjenja, a to jest da ljudi dolaze na ritual, jer Marko, Matej i Luka su točno opisali uzme kruh, uzme vino, uzmite jete, uzmite pite. Ivan uopće tu nije uključio. Kao da su ljudi dolazili na ritual, ali su zaboravili šta je to. Zato Ivan samo govori o prisutnosti Isusa Krista. Cijelo šesto poglavlje. Čitajte. Ja ću sad to malo analizirati. Kaže Isus, ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živit će uvijek. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje. Za život svijeta. Onan židovi se na to među sobom prepirahu. Kako nam ovaj može dati tijelo svoje za jelo? Reče im stoga Isus, zaista, zaista kažem vam, ako ne jedete tijelo sina čovječega i ne pijete krv njegove, nemate života u sebi. Tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, ima život vječni. Wow. Ako neko misli da je ovo napisano u prenesenom nekom jeziku, sad ću grčki malo tumačiti. Ovo je tako zanimljivo. Grci su imali tri riječi za tijelo. Plethos, soma i sarks. Plethos je kao neko apstraktno tijelo, kao engleski bi rekli a body of thought. Kao tijelo apstraktno. Ivan to ne koristi. Drugo je soma.
To znači duhovno tijelo. To Isus, to isto Ivane koristi. Onda ima sarks. Sarks Ivan koristi, a sarks znači krvavo meso, žile i tako dalje. Krvavo meso. E, a glagol jesti. Grci su imali, pazite sad ovo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 glagola za jest. Imali su brosimos, geomai, deipneo i keseth, katestio i oprosti sunecio i estio. Sve ove što sam sad naveo, jedan je čak za večerat, jedan je kušati i tako dalje. Međutim, on ne koristi ni jedan od tih. Znate koji on koristi? Fago i trogo. Sad, ako ste primijetili, hrvatski prijevod kaže ko ne jede i tko ne blaguje. Kao da Isus želi posebno njima nići na živce. Jer židovi su se bunili, kako može neko jesti svoje tijelo? Onda Isus kaže, ne samo da jede, nego to je fago. Znači da to znači žvače. I onda oni se još naljutili, onda nam kažu ko blaguje. I to je trogo, a to je ono baš žvače sa zvukovima mljecka. Wow. Kaže, trogo je žvakati i mljeckati. Moja pokojna baba Drago je tako jela, ona nije se mogla ono... Šta mislite zašto se ove glagoli koriste? Jer Ivan nije htio da itko bude u sumnji da se radi o nekoj duhovnoj simbolici, nego se stvarno radi o krvavom mesu koje mi moramo žvakati. Jedan prijevod, to nisam htio reći, ali ovdje fago čak koristi žderati. Žderati, gutati. Ivan nije htio da itko bude u sumnji o tome da mi stvarno jedemo tijelo Kristovo. I to se koristi u Ivan 6. Također, on kaže zaista, zaista. Nikad u evanđelju Isus ne govori tri puta zaista, zaista za jednoj stvar, samo ovdje. A kad Isus kaže zaista, zaista, ima da svi stanemo i da vidimo šta je, jer to je kao doslovce na aramejskom, to je amen, amen. To bi bilo na hrvatskom nešto ovako. Ej, čekaj, ej, moram ti nešto reći, moram ti nešto reći, moram ti nešto reći. Ja ne znam kako druga će to objasniti. Zaista, zaista, kažem vam. Tko ne žvače moje krvavo meso, neće imati život vječni. Onda židovi kažu, tvrda je to besjeda. Tko je može slušati? Oni nisu rekli, Isuse, mi te nismo razumjeli. Ne, znači šta je rekao? Mi te ne možemo slušati, prijatelju. Ne možemo slušati. I onda čovjek bi pomislio da Isus bi onda se povukao i svojim apostolima reći, ej, dečki, znate ono što sam sad rekao da morate žvakat moje krvavo meso? Šalio sam se. Šalio sam se, nisam tako mislio. Mislio sam u duhovnom smislu, ono, onda ćete vi se nalaziti kad mene nema, pa ćete uzeti običan kruk, onda ćete vi zamišljati da sam ja tu. Eto, to sam mislio. Ne. Znate šta Isus napravio? Okrenio se apostolima i reći, hoćete i vi ići? Dakle, to je ozbiljna stvar. A ovo je koincidencija, ne znam. Ivan 6.66. 6.66. Znate šta je citat? Ivan 6.66. Je to slučajno? Nemam pojma. Ali to jest. Od tada mnogi učenici odstupiše. Više nisu išli s njime. 6.66. Napustili su Isusa. Kada? Kad su saznali da moraju blagovati njegovo, ne oprostite, žvakati njegovo krvavo meso. I kad su svi otišli, Ivan 6.66, od tada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime, Ivan 6.67, Isus se okrene drsko prema svojim apostolima, da možda i vi ne kanite otići. I tada Petar kaže, gospodine, kamo da odlazimo kad ti imaš riječi života? Dakle, nema sumnje što je Isus rekao. To tijelo Kristovo.
braćo i sestre, zato se mi njemu klanjamo. Zato se njemu klanjamo. Vi, jel vidite, znate šta? Da ove riječi Ivan 6 nisu istinite, mi bi bili najveći idolopoklonci. Čovječe, klanjamo se kruhu i vinu. Idolopoklonci i budale. Evo, ne znam što je veće. Ili smo idolopoklonci i budale, ili je to stvarno Bog i mi se stvarno njemu klanjamo. Ja sam za opciju B. Meni zvuči, znate koji je naš problem? Znate koji je naš problem? Naš je problem što ovo je preblisko. Kad bi mi imali referendum u Hrvatskoj, većina od nas bi radije Boga koji je moćan i dalek. Neka ga tamo. Ovo je too much. Ovo je preblisko. Jesi ikad primijetio u osobnim odnosima kad se približavaš s nekim i malo je za tebe too much u tom trenutku? Djevojka, dečki to znaju. Znate, kad momak i djevojka hodaju na one fraze. Ja želim biti s tobom prijatelj. Puno mi značiš, ali ovo je prebrzo za mene. Treba malo, molim? Treba malo prostora, da. Ja sjećam prije nego sam ušao u svećenik, imao sam neku djevojku, neka naša Hrvatica, sad je ona udata, ima troje djece. I ja se sjećam, mislim, ja sam duboko imao to svećeničko, ali opet, volim žene. pa sam što hodao. I ja sam volio žensko društvo, jako. I meni je bilo zgodno, ovo će mi jako ružno sa časa reći. Meni je bilo zgodno imati djevojku, ono, petak večer, ili subotu. Ali ja sam imao, ona je htjela još, ona je htjela razgovarati svaki dan. Ja onako, Bože dragi, Bogu hvala, nije bilo mobitela tada, Skype, ja poludio. Ali bilo je taj fiksna linija. I ona kaže, ajmo se dogovori vrijeme kad ćemo svaki dan, kako, molim? Rekao, čujem, vidit ćemo se petak. Ona je htjela još, dođu na faks, eno je. Završi sat, eno je. Bože, dragi. Ono, ja bih slao prijatelja, aj vidi ako je vidiš. Mislim, too much. Ono, previše. Mislim, daj malo, ono. Volim te, ali daleko. I cure se stalno bune, pa i neki dečki. Mislim, dečki zapravo ne. Mi se ne bune toliko. Ali to je istina. Intima je opasna stvar nekad. Nekad je previše za nas. Ne možemo podnijeti. Zahtjeva prisutnost, zahtjeva pažnju, zahtjeva sve. To nije lako, čovječe. Pa ja sad to osjetim kao svećenik. Neki koji pokušavaju se malo valjda trebaju tu očinsku figuru. Ja znam svoj ograd. Ja kao, znaš, uredno vrijeme je tada. A ja, kako je Ramos mi rekao, a Don Damire, prvi pola sata vodi Duh Sveti, od pola sata vodi đavo. Ja rekao, to Ramos, to si mi sad rekao. Ja mislim da znate Ramosa, da je stvarno svet čovjek. Ali koji savjet je ovdje? Prvi pola sata, on je čak mi rekao prvi 20 minuta. Znate, njegovi razgovi su vrlo brzi, tako, jezgroviti. Intima je teška. I zato ovo je nekima preteško, jer je preblisko. I ne želimo vjerovati u Boga, neki od nas, koji je tako ranjiv, tako malen, tako ponizan i tako blizak, jer bi radije imali Boga koji je moćan i dalek. Poput Petra u dvorištu velikog svećenika kad su sudili Isusa. To je super slika. Šta Petar radi? Petar nije napustio Isusa. On ga prati, ali izdaleka i grije ruke. Zamisli, ovaj predaje svoj život i Petra, šta Petar radi? Isuse. Pa da. Petar je bio s Isusom, ali dovoljno daleko da se ne petlja. Tu smo skoro svi. Ja vjerujem u Isusa, ali neka njega tamo. Kad mi treba doći,
jer je dosta opasno biti preblizak Isusu. Nekima je ovo teško shvatiti. Kako može Bog biti u kruhu? Bog može sve. Međutim, ja bih vas sve vratio, Anno Domini 33, Jeruzalem, i došao si na izlet, živiš u Efezu, pa si došao preko vikenda sa obitelji, i onda ideš na malo izlet, i dođeš tamo i vidiš bičuju nekog lika i nosi gredu prema ono, Golgoti, gdje će ga razapet. I pitaš, ej, ko je onaj lik? Zašto ste tako okomali na ovog lika tamo? I neko će se, to je Bog. Šta bi mi rekli? To je Bog? Ma ne, budala. Većina bi to rekli. To je, on je rekao da je on Bog i bičuju ga. Nitko ne bi vjerovao osim Marija i Ivana. Sad kad mi neko kaže da ne može prepoznati Boga u kruhu, ni mi ne bi prepoznali Boga u trpećeg obliku kako smo ga vidjeli na putu prema Kalvariji. Ne bi. Meni ovo uopće nije problem. Ovo je too good to be true. Možda je u tome problem. Too good to be true. Zaista moraš biti kao dijete da ovo vjeruješ. A znam zašto je ovo tako? Jer on nas tako voli. On tako želi nama biti blizak da je postao ono najjednostavnije, u najjednostavnijem obliku, ono što je najosnovnije, najjednostavnije, a to je kruh. Da ga možemo čak blagovati. On tako nas voli da je on htio ostati u nama. Zato. I vidite, Isus kaže u Ivan 15, ostanite u meni i ja u vama. Zato se klanjamo. Još jedan razlog zašto se klanjamo, jer je to tako osobno, osobno. Ljudi kažu, Bog je došao spasiti svijet, to je istina. Bog je univerzalan, Bog je silan, to je istina. Ali Bog je došao spasiti tebe, tebe i tebe i tebe, kako se ti zoveš? Karlo, tebe, ti? Anja, tebe je došao. Dakle, svakoga od vas osobno je on prolio krv. Osobno, ime i prezime. Zato on želi da ti osobno dođeš. Osobno dođeš. I kad ti dođeš osobno, ti priznaješ njemu, Isuse, ja vjerujem da si ti mene osobno spasio. Zato je klanjanje baš ovo što ćemo raditi tako važno. Osobno. Još jedan razlog. Zato što ovaj svijet je tako lud i bučan. To se malo vidi po meni. Toliko imamo potrebu za mir. Ja sam sinoć ušao u kapelici, spremao sam ovo, idem spati, ja legao, rekao, znaš šta, cijelo vrijeme govorim, idem se pokloniti, Bogu hvala, imam kućnu kapelicu, pa ja prolazim tamo i uđem u kapelicu, možda sam 2 minute bio, mrak, samo ono malo svjetlo. Ja rekao, koji mir, čovječ, koji mir, mi trebamo toliko mira imati. Dakle, na engleskom, znate kako zovu tišina na radio? Recimo, ako se na radio dogodi neka frka i neka tišina, na engleskom to se kaže dead air. Mrtvo. Jer ovaj svijet ne zna što bi s tišinom. Kako jedan teolog rekao, tišinu ne možeš sekularizirati. Ne možeš. Ovaj svijet ne zna što bi sa tišinom. Ovaj svijet boji tišine zato što ćemo možda upoznati živoga Boga. Još jedan razlog zašto je dobro doći na klanjanje presvetom oltarskom sakramentu. Vidite, neki kažu da je to izmišljotina 12. stoljeća, srednji vijek. To nije istina. To možemo vidjeti u Izlazak 25. Dakle, Bog u Izlazak 25 opisuje Mojsiji kako se treba njemu klanjati. I on je naredio da se gradi jedan šator gdje će biti jedan kovčeg save, zlatni svjećnjak i kruh, koji se zvao kruh prisutnosti. Gledajte ovo. Kovčeg, to znači tabernakl.
svjećnjak, imamo goreća svijeća tamo, i unutra je kruh. Sve što katolička crkva radi, mi crpimo iz starog zavjeta. A Levitski zakon, opet spominjem vašu najdražu, moju najdražu knjigu, Levitski zakonik 24:1-9, spominje se jedan kruh, kruh prisutno se to zove, kad se stavi na stol, uvijek mora svijeća gorit. Vidite to? Uvijek svijeća. Ja kad zaključam crkvu večeras, moja svijeća će gorit. Katolička crkva se nadahnjuje na Sveto pismo. Jer neki kažu da smo mi to izmislili u 12. stoljeću, ovo sve dolazi iz Svetog pisma. I kažu, pokrili se velom. I zato ja kao veliki svećenik nosim plašt i veo. Sve što mi radimo, crpimo iz Svetog pisma. I vidite, u židovsko vrijeme samo su svećenici mogli doći. Čitamo u Lukinoj evanđelju kako Zaharije, otac Ivana Krstitelja, njega je zapalo vrijeme na kraju njegovog života, jedan put u životu da on može ići pred tabernaklo, pred tamo u hram. Kažu, kad su išli ti svećenici unutra, oni bi bili vezani uz neki konop, jer ako umre u ekstazi, da ga mogu izvući van. Mislim, to je tako bilo. Dakle, u tom kovčegu, znate šta su Židovi čuvali? Tri stvari. Čuvali su tri stvari. Čuvali su ploče, deset Božjih zapovjedi, čuvali su Aronov štap i čuvali su manu iz Egipta, ona kruh koji je pao s neba, što su Židovi jeli iz pustinje. Tri stvari. Riječ Božju, dakle, na kamenim pločama, Aronov štap i kruh mana. A što se nalazi tamo u naše svetohranište? Isus Krist. A ko je Isus Krist? Isus Krist jest riječ tijelom postala. Isus Krist je veliki svećenik, Aronov štap, Aron je bio svećenik. I mana, kruh života. Tri stvari. Isus je ispunjenje ono što su Židovi imali u Kovčeg savezu. I tada, samo jedan put godišnje, je svećenik ulazio pred tim kovčegom gdje su čuvali taj štap i kruh, tu manu i deset Božjih zapovjed, i on bi došao tamo kadit. Jedan put godišnje, samo jedan svećenik. Ako u svom životu jednom uđeš, ti si ono, blago tebi. Kako često vi dolazite? Jel kužite analogiju? Židovi koji su imali simbole, ovo što mi imamo u realnost, su jedan put godišnje ulazili, samo jedan. Kako često ti dolaziš? Ja se bojim to pitanje kad ću stati pred Isusom. Zamisli ti Židovi koji su čeznuli jedan put godišnje, onda kad bi taj jedan ušao, svi bi bili vani, molili, slavili Gospodina, on bi bio vezan uz konop. Zamisli, tamo ulaziš svaki dan, neko te veže uz konop u slučaju da umreš pred Isusom. Samo mi smo izgubili dar pobožnosti i dar straha Božjega. Kako čujem priče kako Padre Pio slavio misu po 6 sati, ja bi se rasplako. Sveti Josip Kupertino bi plako za vrijeme. Kažu, jeco bi. Ja priznam, ja nemam taj dar. Ali ja bi volio imati taj dar. Da ja budem svjestan da je to stvarno Isus. Dakle, privilegije doći. Židovi su samo jedan po godišnje, jedan svećenik. Mi možemo svaki dan, mi Salezijanci ovdje smo odlučili ovu kapelicu cijeli dan imati otvoren, da vi možete doći. Poput Zaharija, koji je Bogu hvala imao priliku jednom u životu, svaki dan možeš doći. Svaki dan. A imamo veće od onoga što su Židovi imali. Židovi su imali simbol od onoga što mi imamo u stvarnosti. Ok. Još jedan razlog. Vrlo kratko, mi idemo na klanjanju zato što u biti priznajemo Isusovo obećanje, Matej 28:20, to kaže, evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta, onda je uzašao u nebo. Jeste skužili to? Znate šta to znači? Kad Isus kaže, Matej 28:20, da on je s vama u sve dane, onda je otišao, u biti ostoje. I kad ti dođeš, se poklonik njemu, ti u biti govoriš, Isuse, vjerujem što si mi rekao u Matej 28:20. Okay? Drugi put ga dođete, priznajte Matej 28:20. Još jedna stvar, ovo je jedan razlog.
Kad ti dolaziš pred presvetim, ti priznaješ i ti sudjeluješ u Isusovoj paski. Ok, šta to znači? Izlazak 25, kad su, odnosno knjiga izlazak, kad su židovi izlazili, cijelu noć su morali biti budni, cijelu noć. I izlazili su prema Egiptu, iz Egipta u obećanu zemlju, a Isus od velikog četvrtka do velikog petka, subota do uskrsnuća, to se zove paskalno otajstvo. Ti kad dođeš pred Isusom, u biti, ti si sa proslavljenim Isusom koji je to prošao i ti u biti sudjeluješ s Isusom u svemu to. Ti stojiš, kad si na svetoj misi, ti si u istom trenutku kao da si u dvorani posljedne večere i na Kalvari dok Isus umire. Zato je to važno. Još jedan razlog. Euharistija je tako nešto moćno i snažno. Ljudi moji, mi živimo u teškim vremenima. Abortus, eutanazija, samoubojstvo, raspad obitelji, nemoral, ratove, nemir, nepravda. Znate šta? Ja ponekad, kad padnem u neku frku, počnem gubiti nadu. Gubimo bitke, čovječe. Gubimo bitke. A znate što mi vraća nadu? Isus. Nema ljudsko rješenje ovim problemima. Ako netko misli da ima, debelo se varaš. Jedino rješenje je da je Isus prisutan u Euharistiji. To je jedino. I to je jedini razlog zašto ja imam nadu. Da nema ovoga, ja bi se naoružao. Ja bi se naoružao. Ja ne znam, ja bi pao u očaj. Ovo je jedini razlog. Jer Isus je moćan. Mene zanima, odakle, kako su apostoli, njih 12, pokorili cijelo Rimsko carstvo. Mislim, ne u njihovom životu, ali trebalo je 200-300 godina da cijelo Rimsko carstvo se pokori. Kako? Znate kako? Isus. Kad čitate od svetog Justina, Polikarpa, Ignacije Antiohijski, oni stalno govore o Isusu u presvetom oltarskom sakramentu i to je njihova snaga i vjerujte mi, pokorili su cijelo Rimsko carstvo zato što su vjerovali da je Isus prisutan u Euharistiji i živjeli su sukladno time i pokorili su. Trebaju 300 godina, ali su to učinili. Čitao sam uoči svjetski dan mladi u Krakao. Na glavnom trgu u Krakao bilo je nekoliko tih kasina i tih klubova, pornografski, seks shopova, nemam pojma. I to su, nažalost, Poljaci napravili zato što su ti jeftini letovi, pa Englezi bi dolazili na jedan dan, na dva dana iz skandinavskih zemalja i tako dalje. Znate šta su počeli raditi? Otvorili su dvije, ako ne tri kapelice tamo, na tom glavnom trgu, vječno klanjanje. Znate šta? Svaki kasino se zatvorio. Svaki. To sam negdje čitao. Svaki. Ja to vjerujem. Nema druge. Ovo je naša najveća sila i snaga. Najveća. Isus. Zadnji razlog, najveći razlog, to sam već rekao, klanjanje nas priprema za uskrsnuće i nebo. I to je anticipacija onoga što će se dogoditi u nebo. Drugim riječima, kad ti dođeš u nebo, mi ćemo raditi jednu stvar, a to je, mi ćemo se klanjati Bogu, jer nemaš ti drugo rad kad si pred Bogom. Dakle, ti ćeš Boga vidjeti i ti ćeš reći, oh! I pas ćeš, i to ćemo raditi vječno. Vječno. Ponavljam, kad bi se Isus sad ovdje ukazao, koliko god je moje predavanje zanimljivo, prestali bi me slušati. I svi bi pali prostracija i klanjali bi se i klicali bi aleluja, slava, svet i tako dalje, jer je tu Isus. To ćemo raditi vječno. Zato je dobro to sad raditi, malo se vježbati u tome. I zapravo, ja bih vas poticao da dolazite na klanjanje i da to činite unatoč tome što ništa osjećaš. Znate zašto? Tvoj anđel čuvar radi dupli salto. Dupli, ne dupli, triple, kako se to kaže? Trupli, ne. Trodupli. Trostruki. Trostruki salto. Znate zašto? Jer
Unatoč tome što ništa ne osjećaš, unatoč tome što si lišen svih nekih pomazanja i utjeha i osjećaja, ti iz čiste vjere, vođen razumom, da je to tako, možda je Don Damir to tako rekao, ili vjeroučitelj, ili svećenik, ma ja to vjerujem, unatoč mojim osjećajima, ja ću se pokloniti. Znate šta? Bože dragi, to je takva vjera. To je takva vjera. I zato je dobro doći, makar ništa ne osjećao. Ništa. Zato što vjeruješ u ono što ništa ne osjećaš, a kad ti budeš nagrađen, bit će poput tome, Gospodine moj, Bože moj. To kad je Toma vidio. Gospodine moj, Bože moj. I šta je Isus rekao tome? Blago onima koji vjeruju, a ne vide.